Dobar dan, ja sam Ognjena, ovo je Umjetno življenje. Hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Ako me ne pratite, svakako vas pozivam da se pretplatite na moj kanal. Ako imate pitanja, slobodno ih ostavite u komentarima. Ja ću nastojati odgovoriti na vaša pitanja, jer ovdje smo kako bismo postali što bolja verzija sebe. Današnji video je isto inspiriran pitanjem, i to zapravo komentarom sa YouTube-a. Hvala za to. I uistinu me je taj komentar dao mi je dodatno misliti, i zapravo to jest nešto s čim mnogi od nas, čak sam i ja dosta ratovala s time, mnogima to nije u potpunosti jasno jer je na neki način kontraintuitivno, međutim vrlo je logično. Zapravo počet ću od sljedećeg, ono što često se govori, narcisoidni poremećaj ličnosti jest se prenosi iz generacije u generaciju, i čak sam primijetila, jedna gledateljica isto je tu na YouTube isto primijetila da je kod nas, osobito u našoj kulturi, to gotovo prihvaćeno kao normalan model ponašanja, međutim nije normalno. Nije normalno biti u odnosu sa narcisom, nije normalno biti suovisni empat, tako da nemojte se obazirati na ono što vam kažu, kad vam kažu jo pa to ti je normalno, šta se ti sekiraš, praviš od muhe slona itd. itd. Svi smo se sigurno sreli s time. Međutim, istina je da je toliko uvriježeno u našem društvu da je teško, nerijetko je teško imati suprotno mišljenje, međutim ja vidim kroz praksu da se i ta situacija mijenja. Hvala i vama za to, mislim da svi mi na neki način utječemo na to, i to je predivno. Šta želim danas govoriti? Želim govoriti kako narcis roditelj, znači kada u obitelji je roditelj narcis, što taj roditelj učini od svoje djece. Pitanje je bilo, ako su moji roditelji narcisi, kako, odnosno roditelj, jedan roditelj mi je narcis, jedan mi je psihopat, kako ja nisam narcis? Ovako. Zapravo, kratki odgovor bi bio, niste narcis zato što ste inteligentniji i nadareniji. I doći ćemo, znači, na tu dramu inteligentnog i nadarenog djeteta. Međutim, šta tu trebamo znati? Prvo, ništa nije linearno, znači ista situacija drukčije utječe na nas, svi imamo svoj temperament, svi imamo svoj karakter i drukčije reagiramo. Međutim, ono što mogu postaviti kao pravilo jest da narcisoidni roditelj uvijek stvori suovisno dijete ili djecu. Nemojte zaboraviti da su narcisi isto suovisni. I što se događa? Ovo će biti sažetak geneze poremećaja koje stvori narcisoidni roditelj, a u detalje mislim da ću ići u jednoj od radionica, zato što je uistinu vrlo kompleksno pitanje. Međutim, što mi imamo? Mi imamo s jedne strane roditelja koji je narcis, u nekim težim situacijama su oba roditelja narcisa, ili je jedan roditelj narcis, drugi je psihopat, ili je jedan narcis, jedan je ekstremni, suovisni, empat. Uglavnom, ali znači mi imamo u startu toksične roditelje ili toksičnog roditelja. Taj toksični roditelj će uvijek stvoriti suovisno dijete. Narcisoidni poremećaj ličnosti je isto suovisnost, međutim nije empatična. Znači, od roditelja narcisa mi dobivamo ili narcisa ili suovisnika empata. U čemu je zapravo razlika? Dijete narcis, geneza narcisa je zapravo mnogo linearnija, jednostavnije. I ja volim misliti da dijete koje postane narcis zapravo je manje darovita, vjerojatno čak i manje inteligentna, mada nemojte se zavaravati, narcisi nisu bedasti. I šta se događa s tim djetetom? Roditelj, znači svaki vid spontanog izražavanja djeteta, taj roditelj ili podcijeni, ili
ga ignorira ili ga odbije. Znači, kada dijete spontano je ono što jest, ne dobiva od roditelja potvrdu, ljubav, znači bilo koji oblik potpore. S druge strane, to isto dijete dobiva iznimne pohvale na neke vidove ponašanja i za neke svoje osobine. I sad, svako dijete ima osnovnu potrebu biti voljeno od strane roditelja. Jer pazite, vi kad ste dijete, da li vas roditelj voli ili ne, je vama pitanje života ili smrti. Vas roditelj mora voljeti. Zato ja kažem, u ovim odnosima nikad dijete nije krivo. I sad, dijete koje ima potrebu biti voljeno od strane roditelja, brzo shvati da je potpora od roditelja vrlo, vrlo selektivna. I kako ne može podnijeti, s druge strane, znači kada je to dijete spontano u nekom svom izričaju, od roditelja ne dobiva željenu potporu, čak biva ili ignorirano ili ga čak dobiva podsmijeh od roditelja, dijete brzo nauči da prvo ne može biti spontano i drugo da je ta pohvala i potpora selektivna i uvjetovana. I dijete jednostavno počne razvijati taj određeni aspekt svoje ličnosti i predstavlja ga vrlo, vrlo grandiozno i u apsolutnom superlativu, jer na taj način dobiva pozitivan feedback od svog roditelja. S druge strane, čim se ugrozi taj pozitivan feedback, znači kada potencijalno radi nešto zapravo loše što uopće nije loše, dijete odbija i ideju da radi nešto loše, zapravo iz straha da će biti ignorirano ili podcijenjeno od strane roditelja. Znači, to je ukratko rečeno kako se stvara narcis. Znači, u samom korijenu je želja za ljubavlju roditelja i apsolutni strah od greške koji se javlja i kod suovisnika empata. I uvijek je od roditelja narcisa. S druge strane, kada je dijete nadarenije i inteligentnije, narcis to na neki, znači narcisoidni roditelj to često odmah vidi i zato je nerijetko kada je u obitelji dvoje ili više djece, uvijek postoji ono preferirano dijete i postoji uvijek crna ovca. Crna ovca će postati narcis. Preferirano dijete često postane empat, suovisan. Zašto? Narcis, znači roditelj narcis, nije sposoban stvoriti emotivne veze sa odraslim ljudima. Međutim, to je iskonska potreba i ta osoba ima potrebu ostvariti emotivnu vezu. I kako to ne može sa odraslima, kako se s odraslima ne povezuje na toj razini, narcis koristi svoje dijete da zadovolji tu potrebu. Nerijetko u takvom odnosu će doći do zamjene uloga i zapravo to nadareno dijete je emotivno zrelije od roditelja i uoči vrlo brzo da emotivno može manipulirati svog roditelja. Kako je to ipak dijete, dijete ima potrebu da ga taj roditelj voli. A kako? Narcis nije sposoban voljeti, a ta ljubav je uvijek, ta ljubav pod navodnicima je uvijek uvjetovana nečim što dijete učini tom roditelju. Kako je to preferirano dijete, narcisu izvor hrane, narcis zapravo učini da to dijete uvijek, uvijek bude podčinjeno emotivnim potrebama tog roditelja. I to postane model po kom ta osoba funkcionira. Jer šta je ta osoba naučila? Znači taj suovisni empat. I tako je nastao empat koji je suovisan. Suovisni empat je na taj način naučio da je ljubav uvjetovana, da ljubav nikad nije bezuvjetna i da
uvijek mora zadovoljavati tuđe želje i potrebe da bi imalo onaj neki osjećaj ljubavi i da njegove, odnosno njezine želje ili potrebe nikada nisu prioritet. Znači, na taj način se stvori osoba koja je uvijek čije su želje i potrebe uvijek u nekoj pozadini i zapravo su nebitne. Ali šta je još po meni opasnije, i to je zapravo prava autodestrukcija, što ta osoba ima, nauči stalno kontrolirati tuđe emocije, stalno kontrolirati druge ljude, jer nemojte se zavaravati, znate ono kad kažu su ovisni empat, pa to su dobri ljudi, okej, njihova djela ne ugrožavaju druge ljude, to je činjenica. Međutim, njihova djela ugrožavaju njih same. I jesu li oni dobri, ako, dobri pod uvjetno rečeno, ako oni zapravo stalno imaju tu kompulziju kontrolirati reakciju drugih spram njih, i tom kompulzijom oni su sami sebe zarobili. Jer šta je činjenica, šta je istina? Mi ne možemo kontrolirati druge. Drugi će o nama misliti ono što žele misliti o nama, i oni donose zaključke o nama na temelju njihove stvarnosti. A empat, suovisni empat, uvijek ga ili ju zanima, šta će se sad dogoditi, kako će on ili ona sad reagirati i tako. A to je zapravo zato što žele stalno ugađati toj drugoj osobi. Znači, korijen toga je, ajmo reći, dobra namjera. Ali znate kako kažu, i put do pakla je popločen dobrim namjerama. Tako da, nije nužno ono što je dobro za druge, nije nužno dobro i za vas. Nemojte to zaboraviti. Evo. To sam danas htjela podijeliti s vama, znači ukratko sukus geneze. Znači, narcisoidni roditelj će uvijek stvoriti suovisno dijete. To dijete može biti suovisno kao narcis, a može biti suovisno kao empat. Kada je suovisno kao narcis, u biti sam poremećaj je utoliko linearniji, i to postaju osobe koje ne podnose nikakve greške i sebe predstavljaju kao bezgrešne, i uvijek su superiorni jer na taj način su dobivali potvrdu i potporu od strane roditelja. S druge strane, suovisnik empat potporu i feedback od roditelja dobiva na način da emotivno manipulira roditelja, jer shvati da ima moć emotivne regulacije roditelja. I samim tim stalno ima potrebu kontrolirati tuđu reakciju spram njih, i zato imaju tu kompulziju stalno činiti dobro i ne vrednovati, znači, svoje želje i svoje potrebe, nego stalno sebe stavljati u drugi plan. Pazite, i jedno i drugo je destruktivno. Narcisi su destruktivni prema van, su ovisni, empati su destruktivni prema sebi. Tako da, ni jedno ni drugo, znači, nije dobro, i jedno i drugo u korijenu ima veliki, veliki strah od činjenja grešaka. Ono što nas roditelji nismo učili je da je okej činiti greške, da nas to ne čini ni dobrima ni lošima, to nas samo čini ljudima, i da neće se ništa strašno dogoditi kada i pogriješimo. Znači, griješite, igrajte se sa životom, testirajte život, kušajte ga, živite svoj život. Živite svoj život na najbolji mogući način, to vam ja želim. Do sljedećeg razgovora, stojite mi zdravo i dobro. Ćao!